A birije, kazali smo da je to jedna sveobuhvatna riječ jezgrovitog značenja koja obuhvata sve vrste dobra. Jer je vjerovanje u Allaha najveće dobro koje može biti. I u sudnji dan, meleke, knjige. Najbolje dobro koje može biti. To je temelj vjerovanja. I bez toga nema dobra. Sve drugo dobro je mimo toga krnjavo. Jer nije građeno na osnovnom dobru. Iako je samo po sebi dobro, ali nije građeno na osnovnom dobru.